Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujci koja će, vjerujem ponovo, zbog free reklame koju redovito dobivamo kad imamo dobre goste na HRT-u, biti još gledanije nego ona sa Pavličekom u ponedjeljak, gdje smo porušili sve rekorde na moju osobnu štetu, jer onda, eto, manje sam YouTuber, pa je manje gledanja na YouTube-u, a više na televizijama Z1 i partnerskima u cijeloj državi koju smo sad pokrili, pa onda ljudi gledaju više uživo, što mi je veliki kompliment. A još mi je veći kompliment ugostiti u našem studiju ponosnog unuka hrvatske majke Hrabrost, Kate Šoljić. S nama u studiju Bujice je dragovoljac obrane Vukovara i umirovljeni časnik hrvatske vojske, gospodin Franjo Šoljić. Gospodine Šoljiću, dobar vam večer, dobrodošli. Hvala vam lijepa što ste nam došli iz Vukovara već ovih dana kada se svi i emotivno pripremamo i u mislima smo sa žrtvama Vukovara bez ikakvih političkih primjesa, bez kalkulacije, bez volje za razliku od nekih drugih za bilo kakvom zlouporabom. Dobro večer vama i pozdrav svim gledateljima Bujice, dijelom u Hrvatskoj, ali isto tako i cijelom svijetu. Ovo što ste rekli što se tiče dani sjećanja, da, jesu dani sjećanja. Nama ostaje tuga, bol i patnja svim braniteljima i vjerojatno ćemo to ponijeti sa sobom u grob, ali s druge strane moramo biti i ponosni na sve ono što smo stvorili, lijepu, mladu i zdravu hrvatsku državu, osim jednog dijela, a to smo u većini i u većem dijelu krivi mi, što nismo još uvijek uspjeli stvoriti zdravu političku situaciju koja će raditi u interesu hrvatskog naroda i u interesu hrvatske djece naše budućnosti. Ono što mi je veliki kompliment, pa i vaša baka, tek sam tad počinio je možda i vidla po koju Bujicu, ali vaša majka je voljela gledati Bujicu. Vi ste ostali bez oca u Domovinskom ratu, bez Nike, bez stričeva Ive, Mije i Mate. A tetka Ivicu još uvijek tražite. Da, nažalost, tako je. Oca su mi ubili, znači on je zarobljen u Vukovaru, odveden u logor Sremska Mitrovica i tamo je ubijen čizmom, ne metkom, ne u ratu, nego kao zarobljenik, jednostavno pogažen. Postoje ljudi i svjedoci. Danas na državnom odvjetništvu u Osijeku se vodi spor protiv Republike Srbije. Vidjet ćemo kako će to sve završiti. Stričevi su poginili, a evo, tetka još uvijek tražimo, tragamo za njim i nadamo se najboljem, odnosno svi, cijela obitelj, da ćemo ga uspjeti pronaći i da ćemo imati prigodno mjesto gdje ćemo uspjeti upaliti svijeću. Žao mi je to da moramo iz godine u godinu s ljudima, ali to je i dužnost hrvatskih, kažem, hrvatskih medija, uoči svih svetih, razgovarati s ljudima koji, nažalost, nemaju gdje zapaliti svijeću. I to je jedan od ključnih razloga zbog kojih sam vas zvao. To je jedan strašan osjećaj. Zašto se on ponavlja iz godinu u godinu, a kako teče vrijeme, čini mi se da su popuštanje hrvatskih vlasti, bez obzira na to tko je dijelom vladajuće koalicije, sve veća prema Srbiji, koja ne samo da ignorira te vapaje, ljudske vapaje, za istinom o mjestima gdje su vaši najmiliji, nego onda još pošalju svog predsjednika koji u Dubrovniku se praktički ruga sa svima vama koji ste žrtve.
Nažalost, to su činjenice i to je jedan od argumenata, ali mislim da u jednom dijelu smo i mi branitelji krivi, jer došlo je vrijeme da podignemo svoj glas i da kažemo da je dosta takvog ponašanja. Gledali smo nedavno predsjednika Srbije Vučića koji dolazi u Hrvatsku, da ne kažem prostu riječ, ali ću je reći, sprda se sa svim onim što se događalo 90-ih godina, a malo smiješno jeste, Piculu proglašava, odnosno proziva kao ustašom. Šta smo onda mi? Zbog, mi smo ustaše svemirci. Pa očito da smo svi ustaše. E sad, ako sam ja domoljub i volim Hrvatsku državu, mislim da to nema veze sa događanjima i sa svim onim što se događalo 40-ih godina. Ja nemam pojma šta je bilo 40-ih godina. Ja sam dijete koje se rodilo 62. godine. Znači, jednostavno rastao i odgajan u hrvatskom duhu i ljubavi prema hrvatskoj domovini. Na čast nam je što nas je predsjednik Srbije prozvao takvima, jer to je njemu na dušu. On je dokazani i klasični četnik koji je, znamo i sami, iza Šešelja sjedio i što je sve radio, tako da bez komentara ikakvog daljnjeg. Ono što ipak treba prokomentirati kad kažete da je netko vama u ovom slučaju, inače bilo je i drugih slučajeva, blizak nastradao od čizme JNA agresorske u logoru, a pravde nema, odštete nema, nema priznanja čak na neki način, negiraju se i logori. Znači, jesu li vas razočarali oni koji su upravo na toj paradigmi došli u poziciju da formiraju vladu, da istinski stisnu SDSS iz vlasti kao političko krilo agresora, a zapravo to nisu napravili, iako drugčije govore, i njemo šute u trenucima kada Europska unija zajedno s Andrejom Plenkovićem, njihovim predsjednikom vlade u kojoj su oni, a drugčije su govorili, mami Vučića bez da se dobiju odgovori na ova pitanja i isprike i odštete i priznanja agresije u Europsku uniju. Kako ste vi doživjeli to, evo, od ljudi koji su nad krilima takve propagande koju sam ja ovdje iz uvjerenja provodio došli u poziciju da riješe te probleme, a sad kad im se pita o Vučiću u Vukovaru, bježe od kamera. Ne u Vukovaru, nego u Dubrovniku. Gledajte, vrijeme je da se stavi ono što gdje pripada i stvari moraju jednostavno doći na svoje mjesto. Vi znate i sami, puno ljudi je pozivalo, ne samo mene, nego istaknute branitelje, na razno razne pozicije nudilo svašta. Mi smo od toga bježali jednostavno jer smatrali smo da na određene pozicije u hrvatskoj vlasti trebaju doći mladi ljudi, školovani ljudi, kvalitetni, neopterećeni sa tijekom zbivanja u Domovinskom ratu, bez da se Domovinski rat zaboravi, ne smije se nikad zaboraviti. Mi to uvijek moramo podsjećati na to i odavati počast i pijetet svima onima koji su bolji od nas, koji su dali svoje živote za lijepu našu. Da smo razočarani, pa ja osobno i jesam. Iskreno, sve ovo što se događa i što se događalo, ajmo reći unazad 10 godina, vodi negdje da jednostavno, evo, dolazi nam kolona sjećanja, moramo to odraditi nekako uz dužno poštovanje hrvatskom narodu, hrvatskoj dijaspori, koja dođe sa srcem i sa željom i sa jednom velikom ljubavi da oda počast i pijetet stradanju Vukovara. Naši političari i naša politika nije u tom smislu niti u tom dijelu
pridala iskreno iz ljubavi prema stradanju niti Vukovara, niti Škabrnje, niti Dubrovnika, niti Like, da ne nabrajam sad, jer nekog ću zaboraviti, nisu pridali dovoljno pažnje svemu tome. SDSS ne smije i ne treba i nije smio nikada biti u vlasti, niti sudjelovati u bilo kakovom donošenju političkih odluka po pitanju same države i stvaranja, odnosno da, stvaranja i uređenja Hrvatske. Smatrate li da je unatoč drugčijim izjavama ljudi konkretno iz Penavinog DP-a, SDSS i dalje na vlasti, i kad govorite o razočaranju, pa i razočaranju nečijim pozivanjem na svetinje Vukovara u političke svrhe, na kog tu zapravo mislite? Pa gledajte, to vam je općenito. Kod nas jeste li vas razočarao Penava? Ili vas razočarao... Pa, jeste. Razočarali su me, jer gledajte ovako, ja sam u vijeću domovinskog pijeteta. Prošle godine, kada je surađeni sastanci i dogovori za 18.11. za kolonu sjećanja, kako će se to odvijati, svi se sjećamo šta je bilo. Malte ne je napravljen jedan državni udar da bi se dobili politički poeni, da bi se dobilo 200.000 Hrvata domoljuba koji su glasali za domovinski pokret. Ove godine, nažalost, sastanak u ponedjeljak u Ministarstvu hrvatskih branitelja, predstavnici grada Vukovara uopće se ne pojave na sastanku vezano za kolonu sjećanja. Što nam to govori? Ono je bio interes, sad više nije bitno. Sad je kolona sjećanja, može proći i ovako i onako. Ja sam bio na tom sastanku, ne znam kakva poruka je poslana ako se odredi mene, još jednog predstavnika branitelja Vukovara i dva predstavnika Ministarstva hrvatskih branitelja, da sutra ujutro u 9:30 prođemo sve ono što moramo proći od trase i groblja i svega, da vidimo kako šta napraviti. Kakvu poruku je HDZ poslao domovinskom pokretu? Zapravo vi hoćete reći, gospodin Šoljiš, da pojasnimo, da ste vi sa ljudima u Medvedovom ministarstvu razgovarali oko svega vezanog uz kolonu, a da Penavu nije briga praktično. Ne, oni se uopće nisu pojavili i po tome ispada... Uopće se nisu pojavili na sastanku. Ne, uopće se nisu pojavili na sastanku. Zašto je izgubio interes odjedanput za to? Pa gledajte, to vam je politika. To vam je ono što prošle godine je bio jasan cilj. Unazad 3-4 godine, kad su bili svi oni skupovi za ratne zločine, za logore, za sve živo, kad se potenciralo i natezalo na konope hrvatski narod da netko ne valja i nešto ne valja, u biti se sad pokazalo. Mislim, činjenica da ne valja, ali ovo zlouporeba, nezadovoljstvo. Ovo je točno isključivo po meni osobno, a i na kraju se pokazalo da je, gledajte, dobit par ministarstava, dobit desetak državnih tajnika, dobit, ne znam, još neke stvari koje su dogovorene, njima to paše. Dakle, vi hoćete reći da zapravo njega, ako sam dobro razumio, da je indiferentan prema tome kako će proći ovogodišnja kolona, a već je počeo sa propagandom optuživanja drugih. Možda i vas nakon današnje emisije optuži da ćete vi onda biti krivi ako ne dođe ljudi koliko i lani. Pa gledajte, hrvatski narod poštuje Vukovar. Hrvatski narod poštuje žrtvu Vukovara. Hrvatski narod sebi neće dozvoliti da po cijenu Penave ili Plenkovića ili Milanovića ili bilo koga da je na vlasti ne oda priznanje i počast svima onima koji su stradali u stvaranju Republike Hrvatske, u stvaranju boljega sutra. I to je ono što
je jednostavno, politika vam je jako, jako pokvarena. Vratili smo se na stari plakat koji je bio od, ne znam, prije 5-6 godina, tako nebitan, jer onda se bilo u HDZ-u pa je svima pasalo. A sad se vratilo HDZ-u? Tako je sad. Vratilo se dite materije. I sad ne treba više host, nego treba... Sad ne treba više ništa. Sad je dovoljno da, evo, budu hrvatski branitelji na čelu kolone i to je ono što po njima je zadovoljavajuće. Međutim, ja se nadam, a i evo, sa ove pozicije i sa ove stolice pozivam te hrvatske branitelje da odamo dostojanstveno počast ljudima koji su stradali i žrtvi Vukovara, žrtvi Škabrnje, koja je isto tako 18.11. Ali i pozivam da jednostavno više promijenimo krvnu sliku i krvna zrnca u vladajućoj strukturi, bar što se tiče grada Vukovara. A to krvna zrnca ne mislimo na neki narod, nego mislimo na politička krvna zrnca. Na politička krvna zrnca koja će... Da ne bi nas opet optužili. Ba, gledajte, naš... Mislimo na politička, stranačka krvna zrnca. Tako je, naš će... Ja... Da ne bi bilo da sad nekog, znate, onda će nas... Mene su optuživali i prije, optužit će me vjerojatno i sutra, ali gledajte, kako nisam se povukao 90-ih, neću se povući ni sad. E, idemo sad vidjeti šta je sad. Idemo sad vidjeti zbog velikog interesa javnosti u cijelosti ono što je dosljedna suverenistička vijećnica Jasmina Jukić rekla u gradskom vijeću Vukovara nakon sloma desetogodišnje suradnje sa Pedavom i ljudima koji nisu više ono što su se predstavljali da su bili barem zadnje 4 godine. I isto tako ćemo vidjeti u potpunosti dio sa Prešice gospodina Sušca, Filipa, koji je zaslužio da bude u cijelosti u jednoj emisiji u kojoj nema cenzure, jer sam obećao da sad dajem prostor svima, pa vi sudite o tome tko je u pravu, tko nije. Najavljam da ćemo mi sada napustiti sjednicu gradskog vijeća, a medije pozivamo na tiskovnu konferenciju 12 sati u prostorijama naše stranke. Hvala vam lijepa. Imate pitanje? Pitanje pa neće. Hvala Poštovani mediji, zahvaljujem na dolasku na tiskovnu konferenciju Hrvatskih suverenista grada Vukovara. Kao što ste već upoznati, na današnjoj sjednici gradskog vijeća vijećnici Hrvatskih suverenista napustili su sjednicu gradskog vijeća te time najavili izlazak iz vladajuće većine. U ime kluba Hrvatskih suverenista želim reći da naši vijećnici danas neće sudjelovati u glasanju prema svim točkama dnevnog reda, jer je izostala suradnja, biti nema je sa koalicijskim partnerima. Gradonačelnik koji je često odsutan, samovoljno i bez konzultacija s nama, kao s njegovim partnerima, ne uvažavajući naše mišljenje, donosi odluke i stavlja točke na dnevni red. Tako da nismo sudjelovali uopće u kreiranju ovog proračuna, niti u donošenju bitnih odluka o točkama dnevnih reda koje slijede. Po prvi puta u ovih 10 godina nismo sudjelovali kao partneri u izradi prijedloga proračuna za grad Vukovar za 2025. godinu. Tako da hrvatski suverenisti ovakvim političkim igrama neće i ne žele apsolutno sudjelovati. Razlozi za ovu odluku su brojni. U zadnjih nekoliko mjeseci odnosi između Domovinskog pokreta i hrvatskih suverenista su drastično narušeni, te možemo reći da ih gotovo više i nema. 10 godina smatram da smo odgovorno i kvalitetno obnašali vlast u gradu Vukovaru. Neuvažavanje i samovolja nakon 10 godina partnerske suradnje očito je rezultat dogovorene koalicije između Domovinskog pokreta i HDZ-a u gradu Vukovaru za sljedeće lokalne izbore. Gdje će kandidat za gradonačelnika biti iz redova Domovinskog pokreta, a kandidat za zamjenika iz redova HDZ-a.
Časno smo i bez mrlje obnašali sve dužnosti na koje smo bili izabrani, te jednostavno sebi ne možemo dozvoliti da budemo smokvi ili list u ovoj vladajućoj koaliciji. Isto tako, s obzirom na tika suradnja već između HDZ-a i DP-a postoji, mi uopće ne sumnjamo da će se danas proračun izglasati sve točke koje jesu na dnevnom redu. Vrhunac je da se na našoj sjednici našla i točka o naplati parkiranja za Borovo naselje. Koju ne podržavamo jer smatramo da je to dodatni nepotreban udar na džepove naših građana. Nismo pitani o tome. Odluka protiv koje sam osobno gradonačelniku i mi kao stranka nekoliko puta apelirao da se sa istom odlukom ne slažemo i da istu ne možemo podržati. Građani su jasno rekli svoje mišljenje, znači samim potpisivanjem peticije. Ta točka je danas na sjednici gradskog vijeća. Tako da stojimo uz građane, jer ovdje zastupamo njihove potrebe i interese. Stoga od danas Hrvatski suverenisti u gradu Vukovaru djeluju kao oporba, te ćemo zajedno nastaviti raditi za dobrobit naših građana. Tako da ovo se postaje na velika farsa. Mogu samo reći, maske su pale. Vidite, cijenjeni gledatelji, da se može ljude pustiti da pričaju, a ne da drugi prodaju pameti, da vas maltretiraju sa veljačama, februarkama, tamo nekim, da ne kažem sve ono zbog čega bih mogao biti kažen, ali ću najaviti uskoro, po prvi puta u Bujici ćete čuti Josića protiv Penave. Dakle, uskoro, uživo ovdje, Josić protiv Penave, ali polako. Gospodine Šoljiću, a gdje je bio SDSS? Dajte mi to recite. Kažu bio suzdržan, kaže Pavliček. Da, kažu SDSS je suzdržan. Pa gledajte, možda bi ja bio da sam na njihovom mjestu suzdržan kad bi dobio izgradnju 40 kulturnih centara, kad bi dobio izgradnju pješačke, odnosno biciklističke staze do Bršadina i Trpinje, koja će vezati Vukovar, Bršadin i Trpinju. Zamislite, oni koji su nas prije 30 i nešto godina bombardirali, ubijali, danas se povezuju sa gradom herojem i gradom heroja biciklističkim, odnosno... To mi je Dugan rekao, nije grad heroja, nego je grad heroja. Grad heroja, su tako je. Grad su ljudi, cigla, zid, beton, ne može biti heroj, nego ljudi. Hvala Duganu, ali moram vas pitati, Šoljiću, nisam sad kod da ste me vpiknuli u oko. Znači, legendarna Trpinjska cesta, koju su zvali zahvaljujući Marku Babiću i takvim ljudima, da sad druge ne spominjem, naravno, Blagi Zadri, ali Marku Babiću. Znači, ona će sad, od groblja tenkova smo došli do toga da šta Penava financira Trpinji, odakle se napadao Vukovar, i Bršadinu, odakle biciklističku se napadao stazu. Tako je. Znači... I zato nisu ovi bili za proračuni suverenisti. Pa, gledajte. Zato su ovi valjda suzdržani. A oni su prije toga bili suzdržani kada se glasovalo o Saboru o prihvaćanju izvješća o Pupovčevom biznisu temeljenom na takvom zvanom ustavnom zakonu za prošlu godinu. Točno. Suzdržan se, suzdržan je sad. Ja postavljam pitanje i sebi, vama, ali i gledateljima. Da li mi može neko objasniti što se dogodilo od prošle godine, gdje znamo svi kako je bilo za kolonu sjećanja. Ove godine to nikog više ne zanima. Pupovac dobija sredstva za gradnju 40 centara. Uz dužno poštovanje, ja imam jako puno predstavnika, odnosno Srba, nacionalne manjine s kojima sam jako dobar i ljudi koji su privrženi i Hrvatskoj državi i hrvatskom sustavu. Isto tako moram reći da grad Vukovar se povezuje pješačkom, odnosno biciklističkom stazom sa Bršadinom i sa Trpinjom. Ta staza mora proći trasom gdje je bilo groblje tenkova. Pa zar to nije žalosno? Zar dokle će građani grada Vukovara
trpjeti sve to što se događa. Da li je grad Vukovar postao talac? Čiji? Pa gradonačelnika i njegovih podanika. Tko su podanici? Podanici su vam pročelnici, jer ne može se dogoditi da jedan pročelnik na sastanku sa djelatnicima grada Vukovara kaže: što vi hoćete? Pa vi ste svi zamjenjivi. Oprosti pročelniče, tko si ti i što si ti? Jel ti nisi zamjenjiv? Ko je to rekao, kome i zbog čega? Pa gledajte, to vam je sve u svoje vrijeme, gospodin Bujanec. Gledajte, ljudi imaju znači, ime i prezime, događaj, mjesto i vrijeme. Točno. Postoji mjesto, vrijeme, ime i prezime. To su ljudi koji trenutno u Domovinskom pokretu drže jako bitne pozicije. To su ljudi koji su pročelnici. A dajte mi vi recite, kad smo već kod toga, ko su ovi državni tajnici silni iz Vukovara? Pa ja sam dovodio na vlast Domovinski pokret. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Ali, dajte vi sad meni recite, ja ih nikad nisam čuo za njih. Po cijele noći sam radio za Penavu, za ideju vukovarskih svetinja u autentičnom smislu. Zato da Hrvatska bude zaista vukovarska Hrvatska u najpozitivnijem smislu tih riječi. Ali nikad nisam vidio ove koje je prošvercao na vlast skupa s Pupovcem, jer su njegovi državni tajnici samo postali savjetnici pomaknuti na iste plaće. Tko su ti ljudi? Tko su oni? Koje su njihove kvalifikacije? Gledajte ovako. Neću ulaziti u kvalifikacije, ljudi su... Dobro, nećemo odabrati, o magisterijima nećemo. Tako je. O nisu magisterijima, svi baš iz travnika. Točno, nisu svi sa 3-5, ne znam koliko di na benzinskoj pumpi. Jel? Radi se o sljedećem. Kada se stvarao domovinski pokret, svi znaju jako dobro koliko je truda na terenu uloženo. I to ne može niko osporiti. Da se dobije i Vukovar i dio od Vukovara do Šida. To jako dobro svi znaju tko je uložio sebe, svoj trud, svoje emocije i svoju ljubav za domovinski pokret. Svi smo očekivali... Među ostalima i vi hodali ste po terenu u Šoljiću. Tako je. Očekivalo se da će to biti jedna zdrava sredina. Međutim, ja sam skreto pažnju, to znate i vi jako dobro, na pojedine ljude kojima nije mjesto u domovinskom pokretu. Jer će se dogoditi upravo... Narušili ste prijevaru. Upravo ovo što se dogodilo. I to se nije smjelo dogoditi. A evo, nažalost, meni se zamjerilo... Ja sam Nikole Kajkića, mog prijatelja, neću nikad odreći, to je moj prijatelj. To što sam njemu učinio, ja sam samo čovjeku učinio uslugu. Ali mi se zamjerilo i nazvalo me dupljakom. Tko je sad dupljak? Evo, neka mi objasne iz domovinskog pokreta. Nema dupljaka, nego se vratilo dite materi. Hoćete da vidite? Evo, imamo prilog. Može. Podavljan nakon ovog priloga, po prvi puta u Bujici, Josić protiv Penave. Ali idemo vidjeti prilog. Idemo sad vidjeti opet, bez da ima komentara, bez da kažete da ovdje netko nešto manipulira. Samo on, ali sam protiv sebe. Hvala mu na reklami na Hrvatskoj radioteleviziji. Hvala mu na mnogo toga, ali ne i na izdaji. Jer da bi nešto izdao, moraš se barem praviti da to zastupaš. A pogledajte kako se pravio. Prije 4 godine Penava iz arhive Bujice i njegove izjave i argumenti zbog kojih je tada napustio HDZ. I neki dan kada je raskinuta koalicija u gradskom vijeću sa Pavličekovim suverenistima, hofiranje tom istom HDZ-u. Najzanimljivije će biti sljedećih tjedana i mjeseci do lokalnih izbora u Bujici pratiti kako će na to sve skupa, a pitat ćemo kasnije Šoljića i Josića koji će se javiti, reagirati HDZ-ovci.
Za sada nam je dovoljno. Nema više Plenković protiv Penave. Mažar protiv Penave. Nego Penava protiv Penave. Pogledajte. Jesam li sretan što smo dovedeni u situaciju da zbog principa i stavova moramo izaći i napustiti HDZ? Svako si bira put. I to temeljno zbog razloga i vrijednosti iz Domovinskog rata. Procjenjujući da će im to donijeti određene koristi iz aspekta malog grada, činjenica da se svi znamo da puno godina surađujemo, meni je iskreno žao što je došlo do toga. Nismo. Da je to ishitren potez. Jer se radujemo tome, ne radujemo. Mogla se ispratiti jedna priča do kraja. Ali da su ti ciljevi i vrijednosti iznad mene osobno, bilo koga ovdje osobno, ali bome iznad gospodina Andreja Plenkovića, to nemojte dvojiti sekunde. Pa evo, vidit ćemo stvari pred nama, kako će se razvijati, ali pustit ćemo to sada nekom vremenu. HDZ je odlučio nastaviti sramotnu šutnju kao i proteklih 29 godina. Sad je ipak malo još prerano. Okrenuo je leđa Vukovaru i tim činom pregazio vrijednosti žrtava. Priča se svašta. Stoga se svi mi ovdje zahvaljujemo na suradnji i krećemo svojim putem. Definitivno smo vodili računa o stabilnosti grada Vukovara. Podsjećam, ovo je ipak grad heroja i naša je dužnost ostati uspravnima zbog njih. Očito je pokrenuta kampanja. I zbog generacija koje trebaju doći. Ja mislim da se to, bez obzira na pozitivno, negativno, jednostavno u ljudskom kontekstu suradnje, višegodišnje suradnje ne radi. Nemojte se igrati sa Vukovarom, nemojte se igrati s ovim ljudima. Ali, kažem, na to nisam mogao utjecati. Iza nas stoji velika većina građana ovoga grada. Ne može doći više do pada, niti mene kao gradonačelnika, niti gradskog vijeća. Odlučni smo. Nastavit ćemo biti čimbenik koji će biti na tom tragu. Igramo fair, korektno, otvoreni karata. U pravilu su to kratkoročni potezi koji se obiju o glavu onome koji ih čini. I tu vam je točka, kraj i jedna ogromna tišina koja para uši. E sad, da je ovo kviz, bila bi nagradna igra s nagradama, koji je pravi Penava. Zaključak je da on uopće ni pravi. Ali dajte sad vi meni recite, ovo nije baš za Oscara, ali na nekakvom festivalčiću bi mogao dobiti neku nagradu za glumu, ali na kojoj presici? Ovo je sada, gospodine Šoljiću, ili onaj prije 4 godine? Pa, gledajte, jako teško sad odgovoriti na to vaše pitanje. Gledajući sad sve ovo i... Ja sam svaki dan u Vukovaru i doživljavajući sve ono što smo proživljavali sa gradonačelnikom grada Vukovara, kojega, znate i sami, smo doveli mi na vlast. 30 ljudi je osuđeno za ploče i na temelju mišića dolazi na vlast, postaje gradonačelnik grada Vukovara. Onog trenutka i vremenom krivim savjetnicima, krivim dupljacima, krivim ljudima oko sebe dolazi do svega ovoga što se dogodilo. U biti, sad su pokazali tek ono svoje pravo lice. Mogu vas pitati nešto? Kako vi kao čovjek koji je izgubio oca, 3 strica i tetka još traži, čovjek koji je 3 puta uhićen od strane zloglasnog Milanovićevog Ostoje Rankovića radi razbijanja ploča, koji je suđen na godinu dana zatvora, zbog toga gleda s ove distance na Penavino pozivanje na herojstvo i na svetinje. Što vi kao čovjek koji ste unuk heroine, majke hrabrosti Kate Šoljić, mislite o njegovom pozivanju na herojstvo i svetinje? Osobno, gledajući sad sve ovo, mene je sram. Zašto to kažem? Sram je svega ovoga što
ne samo ja, nego što mnogo nas je dozvolilo da nas izmanipuliraju i naprave ovo što rade. Svi znamo šta je bilo i sa Pajčićem. Čovjek je umro. Nikome ništa. To mu je šogor. Tako je. Nikome ništa. Nema dalje posljedica, nema dalje nikakvog efekta. Nema ničega. A zašto on je sad vlast? Pa mislim, čekajte. Pa zašto šeće s Milanovićem? Kako ste vi doživjeli političko koketiranje Ivana Penave i Zorana Milanovića nakon epizode, naročito stradanja osobne, Darka Pajčića? Gledajte, jako puno prije sam ja već, ajmo reći, razdvojio se od i Penave i tog dijela ekipe zbog razno raznih zamjeranja, a na kraju se ispostavlja da ne samo ja, nego i onaj dio ljudi koji je bio uz mene smo ispali u pravu, zajedno skup s vama. Jer smo bili krivci i mnogi drugi. Tako je, bili smo krivci za sve ono što se događalo. U stvari sad se ispostavilo da smo bili u pravu, da smo ukazivali na puno stvari koje će se dogoditi, ali nas nisu razumjeli ili nisu htjeli razumjeti radi političke i političkih dilova, odnosno situacije upravljanja gradom. I ovo sve što se i danas događa u gradu Vukovaru, u gradu Vukovaru vam je danas raskol totalni. To neće niko priznat. Neće vam to niko javno reći. Recite vi. Ja vam vi govorim. Imate moralno pravo to totalni reći. Raskol i politički i kakav u bilo kojem drugom smislu. Jer ako ministar kao predsjednik vijeća određuje ljude koji nisu iz stranačkih pripadnosti ni ovima ni onima, članovi smo vijeća, da odrađuje dio kolone, to vam govori. Koja poruka je to Domovinskom pokretu? Kakav, vi mislite znači da njima zapravo HDZ ne vjeruje i da će oni izminirati zbog Milanovića, recimo Primorca, s figom u džepu su ga podržali, rade za Milanovića i onda možda Plenković na kraju, ja se ispričavam gledateljicama, naguzi Penavu. Pa, primari, pa to je ta politika Luja 14. Politika je jako čudna stvar i to vam je jedna beštija koja je porušila sve, a nju još uvijek nije niko. Jel? Da ne kažem prosto šta je se dogodilo. Meni je tu čudan HDZ. Da oni u 5 minuta uspiju izglasat sa Domovinskim pokretom i proračun. S druge strane, zašto mi je čudan? Od kad postoji Hrvatska država, u zadnjih 30 i evo, gotovo 4 godine, nikad se nije dogodilo da HDZ nema svog kandidata za gradonačelnika. Nikada. Ovo je prvi put u povijesti Hrvatske države da HDZ nema svog kandidata još za gradonačelnika. E sad ja vama postavljam pitanje svima. Čekajte, da li je Domovinski pokret inteligentniji, pametniji, sposobniji od HDZ-a? Ili su dio HDZ-a? Pa, dil je dil. E, ali dajte da vas pitam, kao uvod, da Josić ne čeka. Sad ćemo čuti uskoro Josića protiv Penave. Koincidencija opet kao sa SDSS-ovim onim suzdržani, pa ovi suzdržani gore. Nekako mi se poklopilo naplata parkinga u Borovu naselju sa informacijama objavljenim na Telegramu, mislim da je to kolega Hedl objavljivao, o tome kako se otac Ivana Penave bavi najmom garaža na istom tom mjestu gdje je uvezena obavezna naplata parkiranja. Gle čuda. Je li vas to začudilo? Ili ja sad ovdje ne govorim istinite podatke? Ne, vi govorite ono što je. Znači, otac Ivana Penave posjeduje garaže, žena Ivana Penave posjeduje zemljište, sin Ivana Penave posjeduje zemljište. Jesu se odmarili. Posjeduje se nešto i na Visu i ne znam ovdje ili ondje. Ako nastavi ovakvom politikom i zadrži Sabu,
dobit će koncesiju na Titovu špilju. Ako pa gledajte, lako moguće je, jer Sabo je isto interesantan tip. Po nekim informacijama koje ja imam, navodno Milanović lobira da ga se ponovo vrati u SDP. I je objavila Bujica. Ali dajte vi sad meni iz izvora bliskih Hajdašu Dončiću, prije nego se Josić uključi protiv Penave, dajte mi recite, šta je s Marijom Budimir? Pa zamislite vi te HDZ-ovce, meni to nije jasno. Žena riskira karijeru jer je bila zviždačica protiv Saboa, protiv SDP-a i Milanovića tada. A onda HDZ-ov Penava napravi pakt sa Milanovićem, Sabom i Milanovićem protiv kontra te Marije Budimir, da bi na kraju opet došao sa HDZ-om zbog kojeg je Marija Budimir nigdje. Evo, to pitanje za HDZ-ovce, ali i za vas. To je jako težak odgovor. Tu je Penava protiv Penave. On bi, znate što rekao? On rekao, važna je stabilnost. Gledajte, važna je stabilnost. Možemo mi slušati Andreja Plenkovića, važna je stabilnost, budućnost, prosperitet. Da. Ali koji prosperitet? Neka mi neko objasni. Kakav je to prosperitet? Ako vi idete u Borovu naselju naplaćivati parkinge, u Borovu naselju vam gravitiraju umirovljenici i ljudi zaposleni u Borovu. Pa uvijek mogu iznajmiti garažu od njegovog starog. Da, koji žive od minimalca. Na uštrb da bi u istoj toj točci ili u drugoj točci se išlo sa prijedlogom povećanja plaća pojedinim. Pazite, pojedinim ljudima u gradskom poglavarstvu. Zar nije cijelo poglavarstvo grada Vukovara zaslužilo povećanje plaće? Ajmo sad mi ovako, samo ovako, ajmo ovako. Da ne bi ovo bila, kako neki kažu, desničarska emisija, ako ja ne bježim od toga, ja jesam desničar, to prizna i Bill O'Reilly, to prizna i Joe Rogan, koji je za Trumpa, imao je sjajni podcast s njim, i za Franju Šoljića kazu da je desničar. Ali ajmo sada mrvicu ljevije, ali kod još jednog čovjeka koji se na svoj način bori za ono što misli da je pravedno u Vukovaru. Pozdravljam Josića, ali ne Tomu, nego Pavu Josića, predsjednika udruge Prometej i bivšeg gradskog vijećnika u gradu Heroja. Gospodine Josiću, dobar vam večer, hvala vam lijepa na strpljenju. Malo smo, eto, otišli u široko, ali ljudi bi mogli danima pričati o ovome, pa i sa vama, i bit ćete mi gosti u studiju. Kako vi doživljavate ovo pucanje koalicije? I za početak, Franjo mi govori, mrvicu sam, dakle, i bacio oko, danas ste upravo vi otkrili još jedan marifetluk sa zemljištem vezan uz privilegirane informacije i trgovinu informacijama, nepotizam zapravo oko Penave. Krenimo redom. Izvolite. Dobro večer. Evo ovako, dobro večer. Ja bih prije svega pozdravio vaše gledatelje i pozdravljam gospodina Šoljića, kojeg osobno poznam. Živio, prijatelj. I hvala. Pitanje je bilo, znači, ja bih tu samo se malo nadovezao na temu koja inače nije moja tema, znači tu je vezano za raskid ove koalicije između Domovinskog pokreta i Suverenista. Pošto ja gledam stvari poduzetnički, a ne ideološki, ja bih vam sad rekao kako ja vidim na tu situaciju. Znači, gospodin Marijan Pavliček i gospodin Sušac, koji su meni ovako kao ljudi simpatični, oni bi sutra mogli srušiti Penavu, bez obzira jel na izbore ili ne, kada bi se recimo prijavili kao svjedoci pokajnici u DORH i USKOK. To još nije isključeno, znate. Treba ih neko pozvati. Ja ih ne branim, ali zamislite, sad će svi reći Glebu, ja ne izblavi Pavličeka. Pa on će se vrlo vjerojatno odazvati ako ga institucije koje vi pozivate da rade svoj posao već godinama, ih pozivate, kad pozovu, doće čovjek. Vidite, jel ovdje sam ja sad, kad su suverenisti iznijeli razloge svog raskida, oni su u više navrata rekli, mi smo 10 godina uspješno upravljali Vukovarom u koaliciji sa gospodinom Penavom. A ja 10 godina
pratim situaciju kako se upravlja sa Vukovarom i otkrio sam previše nepravilnosti i previše korupcije. Na kraju krajeva, možda će izgledati surovo, ali svi ljudi koji su stajali u ovom predstavljanju suverenista i njihovih razloga, svi su oni ili bili nezaposleni, ili su bili zaposleni. Ja vas pitam ovo što je bilo bitno. Čujem iz režije, oprostite, jer to gledatelji nisu vidjeli da malo dočaraju atmosferu u studiju. Dakle, kaže mi kolegica koja je u režiji da ste umrli od smijeha kada sam rekao da je normalno da je parking u Borovu naselju sad uoči 18.11. da će biti, evo, za sve i koji dođu, a i domaće će se morat plaćat kad imaju od koga iznajmit garaže. Od koga će to najmit garaže? Šta znate o tome? Zašto vam je bilo smiješno? Pa mislim, to je toliko, u stvari to uopće nije smiješno, to je u stvari za plakat. Znači, situacija je toliko prozirna, toliko, da kažem, jadna, da je u stvari odavno su pređene sve granice ljudskosti, sve granice nekog logičkog razmišljanja. Ovo što se događa u Vukovaru, to svi se oni pozivaju na interes Vukovara. To su, ja vam moram, evo, ja ću sad samo reći, još je Sokrat detektirao problem demokracije, pa je rekao da oni ljudi koji bi mogli dobro upravljati društvom, oni u pravilu žive kvalitetno i ne žele svoj život prljati sa politikom. A onda dobijamo one ljude koji su puno manje kvalitetniji, ali oni su spremni da se za politiku tuku i oni tako dolaze na vlast. Tako da ja vidim neku ljepšu stranu Hrvatske, neku ljepšu budućnost, možda kad bi se više aktivirali ljudi koji su prije svega ekonomski neovisni, znači neovisni tako da su svoju egzistenciju zasnovali na svom radu, na svojim kompetencijama. I kada bi takvi ljudi odlučili obnašati vlast bez naknade, to bi po meni bilo puno čistije. Ja znam da ste se vi odrekli vijećničke naknade preko 50.000 kuna kada ste bili vijećnik Živog zida, čini mi se. To je za svaku pohvalu i vidim da ste vjerodostojni. Ja sam proguglao to o vama, pripremio sam se, ali dajte da nam ne isuri vrijeme, a zvaću vas i u studiju. Ljude zanimaju ove aktualne stvari. Što je to sa zaobilazicom? Je li zaista moguće da Ivan Penava koristi privilegirane informacije kako bi prethodno kupovao zemljišta jeftino, onda ih skupo prodavao tamo gdje ima informacije da će biti ona od strane države i državnih firmi skuplje plaćena. Što ste otkrili? Pa u biti, to, otkrio sam to što ste vi već rekli. Sad, ne znam koliko će biti skupo plaćena, ali znam da je, znači, otac gospodina Penave kupio parcelu na trasi obilaznice za koje je malo ko znao, osim oni koji direktno odlučuju gdje će ta obilaznica prolaziti. Znači, to je grad Vukovar ili gradske službe. Tako da tu ne znam šta tu uopće ima da bude nejasno. Ljudi koriste povlaštene informacije da bi kupovali nekretnine. E sad, hoće li oni te nekretnine prodati prije ili kasnije ili će ih ostaviti kao dukate svojim nasljednicima, to sad više nije bitno. Bitno je da su oni došli do nekretnina za koje je očito da će postati puno vrednije od onoga trenutka kad su oni to kupili. Gospodine Josiću, dajte nam još recite, kada smo razgovarali danas popodne, zapravo sam čuo informaciju da ste vi ispriječili jedan milijunski kriminal koji je planirao Penava. O čemu se radi? Ja sam u biti spriječio više milijunskih kriminala, a za puno tih milijunskih kriminala sam otkrio i... Govorimo o jednoj suspektnoj situaciji vezano uz jednog lika, mislim, iz Bosne i Hercegovine, ako se ne varam. Aha, to nije bio milijonski, to je bilo više tisuća eura. To je, znači, otkrio sam da je... Bolje ljudi razumiju više tisuća eura za koje dignu i teško otplaćuju kredite, idu u minus na karticama nego milijune. Ovo milijuni, to razumije Penava koji si priuštio najam stana od 1200 eura,
Pa onda čujem da ima i Butlera da se preziva Spahić, samo ne znam koliko Spahiću plaća butlerstvo. Izvolite. Evo vidite ovako, konkretno u tom slučaju o kojem smo mi razgovarali, radi se o tome da je grad Vukovar dao javni natječaj tvrtki koja je inače prijateljski povezana sa gospodinom gradonačelnikom, iako je ta tvrtka u trenutku dobijanja toga natječaja bila pod blokadom od državne uprave i od, ne znam, mirovinskog, socijalnog i tako. Znači, mimo svih zakona, grad Vukovar je dodijelio natječaj, međutim, od toga nije bilo ništa, ja sam otkrio te podatke, došao do tih povlaštenih podataka za koje je poslije gradonačelnik na sjednici gradskog vijeća, dok je HDZ bio oporba, pa su mu postavili pitanje, rekao da mu nije jasno kako sam ja došao do tih informacija, od te informacije baš nisu tako javno dostupne. Međutim, ta situacija između ostalog pokazala koliki je problem korupcije kod nas u Vukovaru, a situacija je takva u cijeloj Hrvatskoj, jer kada sam ja, znači, sa dokazima došao u policiju, u Vinkovce, na odjel privrednog kriminala, ja sam se maltene morao posvađati sa šefom te policije da bi on uopće uzeo moj slučaj u razmatranje. Znači, mi smo se natezali oko toga da ja sam njemu dokaze stavio pod nos, a on je meni govorio da je to nemoguće, jer oni te dokaze nemaju. I ne mogu ih dobiti bez sud. Da nam ne pobjegne vrijeme, obećajem javnosti, naročito u Kovarcima, da ste gost u studiju vrlo brzo. Dajte mi objasnite ovu logiku. A ja ću im pustiti kad vi dođete kao gost sve što su oni penavi kad je tražio opoziv Andreja Plenkovića protiv kojeg je Stipe Mlinarić sastavljao kaznenu prijavu za veleizdaju. Dakle, samo ću izvući Mađaru i ekipi šta su sve govorili protiv Penave i pozivali institucije da ga procesuiraju. A dajte vi meni sad za kraj javljanja, a ovo je najava vašeg gostovanja. Kako objašnjavate tu situaciju da će ga za gradonačelnika podržati ljudi koji su tijekom rasprave o opozivu Plenkoviću u Hrvatskom državnom saboru iznosili dokaze protiv njega i prozivali ga za kriminal? Kako će ga sad oni podržati? Mislim, kao što sam rekao ono malo prije, to je jednostavno po meni nekvalitetna vrsta ljudi. Usudio bi se reći najlošija vrsta ljudi koja živi u Hrvatskoj je došla u situaciju zbog inertnosti većine da upravljaju našim životima. Tako da to što oni rade, to je toliko gnjusno da to meni se u stvari to ne da ni komentirati. Meni je draže kada dođem do povjerljivih informacija, kada ih pustim u javnost, kada me privede policija, znači kao gradskog vijećnika, i ne zanima ih to o što sam ja objavio, već ih zanima kako sam ja došao do toga. Gospodine Josiću, o tome ćemo, mislim na ovo do čega ste sve došli, došli ste do toga, a mnogo toga i nije izašlo, i ne objavljujte da ja imam ekskluzivu, doći ćete Naravno. Uskoro u Bujicu. Hvala vam lijepa, ne na ovom javljanju, nego na najavi vašeg velikog gostovanja. Nek bude neki petak da bude sat i pol, jel može? Može. Hvala vam lijepa na javljanju. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, pozdrav Vukovaru, bio je to Josić protiv Penave. Komentar. Evo, nisu samo desničari, nego i ljudi lijevi orijentacije, Hrvati, imaju prigovore, ali ne Sabo ljevičar, nego ovakvi malo drugi, na korupciju Penave. Moj komentar je sljedeći. Bez iole i malo svijesti, trenutna i vladajuća garnitura u gradu Vukovaru čini mi se da uopće nije svjesna što će im se dogoditi za 6 mjeseci. Ovo ne kaže samo gospodin Josić. Ovo su priče sa ulice. Ovo ljudi komentiraju. Ovo vam komentira 50% HDZ-a. Pa nema HDZ toliku moć da postavi toliko agenata koji će šetat za svojim glasačima i gledat koga će zaokružiti.
Vi dakle mislite da više od 50%... Ne, ja vam garantiram to. Neće glasovati za to. Ja vam garantiram to. Da u ovoj situaciji, u ovakvom stanju... A možda Kukavica pobjegne pa isturi nekog drugog kandidata ili kandidatkinju. Možda se sakrije više u grupu. Potom to bumo vidjeli, ali trenutno stanje je jednostavno takvo da ova garnitura gubi sljedeće izbore. Okay. Onaj ko dobije Vukovar... Na sljedećim izborima budite sigurni da će dobiti i vlast u državi. I kosture koji će ispadati iz ormara. Za kraj, kako dolaze svi sveti, a kako ovi istinski veleizdajnici iznose gnjusobe protiv časnih ljudi, ću zamoliti gospodina Šoljića da prokomentira jednu situaciju, jer kada se nema argumenata za obranu od marifetluka, onda blatiš ljude. Onda blatiš ljude koji su dio istinske, autentične priče o žrtvi Vukovara i stvarnim svetinjama. Za razliku, dakle, od tebe, Beno, koji si sin dezertera i ratnog profitera, pomogao mu je Šeks. Ajmo pogledati sada što je doktorica Gordana Zelenika, pozivajući se na Tanju Belobrajdić, na svom fejsu napisala o obitelji predsjednika stranke Dom i nacionalno okupljanje, gospodinu Mariju Radiću. Pojma nisam imala tko je Mario Radić. Ok, smatrala sam da je čovjek koji je i energiju i vlastiti novac uložio u stranku koja je trebala biti ono što je pravi Tuđmanov HDZ bio zamišljen da bude. Slučajno sam povezala tekst o braniteljima Vukovara Tanje Belobrajdić i shvatila da se u njemu radi o ocu i stricu ovog čovjeka, koji nikada u predizborne svrhe nije o tragediji vlastite obitelji govorio. Od Blajburga do Domovinskog rata. Jedino je govorio da još traži ubijenog oca. Detalje nikada nije spominjao. Gospodine Šoljiću, vi tražite tetka Ivicu, Mario Radić traži oca. I osobno ga znam, silno će mi zamjeriti što uopće o ovome razgovaramo. I on i njegova obitelj, oni će meni ovo zamjeriti. Ali osjetio sam se da nije fair pustiti sina, čovjeka koji je pobjegao iz Vukovara i koji je dezerter, koji je imao dućane sa opljačkanom humanitarnom pomoći, a to je otac Ivana Penave, dezerter i ratni profiter. I dakle, on napada čovjeka koji još traži oca kao državnog neprijatelja broj jedan. Kako ste vi... kao unuk Kate Šoljić, sin poginulog branitelja, nečak tetka koji nije pronađen, doživjeli takvu vrstu manipulacije? E sad, hoćemo krenuti od Peršina? Možda Živković. Hoćemo krenuti od, nažalost, pokojnog Marijana Živkovića. Njegove djece zapravo. Hoćemo krenuti od generala Stipetića. Stiva Culeja. Hoćemo od Culeja. Od koga? Branka Borkovića. Možemo i od Branka Borkovića. Od koga god hoćemo. Hoćemo te ljude nazvat izdajnicima. Pa to su ljudi koji su dali sve što su mogli dati. Ali dajte, to i nećemo. Ajmo, mi, ko to proziva, recite? Jeste vi čuli to za... Kako to da je pomilovan Penavin otac, a osuđen je za ratno profiterstvo? Koga je ono pomilovao? A gledajte, u takva vremena je to radio HDZ. Ili Sova? Pa moguće da je Sova, ova ili ona već služba kako se sve zovu, ali se znači, točno Sova, zna. Znači, Šeks mu pomiluje oca, onda on ima drskosti, zamisli, osobito drsko ponašanje. Napadat ljude... Točno, to je sad i tu je i gospodin Josić dovoljno jasno i glasno dao do znanja da ljudi koji imaju izuzetnu ljubav, izuzetnu volju i želju za stvaranje
lijepe naše, lijepih naših gradova, jednostavno ne mogu doći u poziciju da upravljaju s tim, da stvaraju budućnost našoj djeci, nego se koje kakvi poltroni zbog razno raznih fotelja, stolica i čega sve ne ubacuju i sjedaju na te stolice. To je bilo moje pitanje za vas. Znači, ja sam iščitao da on aludira na Radića. Znači, čovjek koji nema kune razmjene trgovinske s državom. Čovjek koji je sve napravio zbog osobne motivacije obiteljske tragedije, je sve dao Penavi. Pelene mu je kupovao kad je piškao i kak je od straha, hoće li se usuditi izaći od Plenkovića ili ne. Sad čovjeku koji ti je pelene kupovao kad si piškao zbog straha od Plenkovića, gledajte, ti tako vraćaš. Mario Radić je dobar čovjek. Mario Radić je jednog ministra sadašnjeg držao 2 godine kod sebe na plaći. Digao ga iz blata, iz ničeg. Dao mu službeni auto. Pa zahvalio mu evo tako što mu je okrenio leđa i ostao u Domovinskom pokretu. Ko onda a tu nije pozitivan, a ko negativan? Pa i mi smo ih. Pa, gledajte, ne treba biti dovoljno pametan da se shvati ko je pozitivan. Ja osobno i najiskrenije ću podržati, meni ne smeta ni gospođa Lozo za predsjednicu, ni gospodin Bulj, branitelj, 4. gardijska brigada, ali mi smetaju ovi sad koji se naturaju. Ali isto tako mi smetaju i ovi koji se naturaju da vode grad Vukovar. S time ćemo završiti da ostane onaj upitnik u glavama, iako nakon ove emisije neće biti upitnika, još ću vas zvati. Neka HDZ dobro razmisli da li oni imaju dovoljno sposobnog čovjeka ili im je osoba iz Domovinskog pokreta sposobnija od njih. Dobra stvar za razmišljanje, u svakom slučaju vidjeli smo jednog branitelja, dajte kamera, da vide ljudi kako izgledaju branitelji koji nas zaista trebaju zastupati. Idemo do pobjede, nema, to je to. Nema predaje, je li tako? Ne. Šta bi vi trebali reći, šta ste sve izgubili, ne, šta bi sad trebali biti tužni? Predati. Hvala vam i želim vam da sljedeće sisvete imate svom tetku gdje zapaliti svijeću. To je moja želja pred svijetom. Hvala vam. Hvala poštovanje vama i vašoj obitelji. Za kraj najava koju me je zamolio također branitelj Vukovara sa Trpinske ceste, legendarni Pipe Majić, suborac Marka Babića, pratit će to i Z1 televizija kao medijski pokrovitelj u Savskoj ulici 25 u kinu SC od 14. do 16. ovog mjeseca. Dakle, uoči dana sjećanja odvija se festival domoljubnog filma Fest 640. Vi svi možete na snimalici vratiti, da sad ovo ne čitam. Sjajni predavači, sjajni gosti, sjajni filmovi. Pratit ćemo, ovo je najava. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Veliki pozdrav gradu heroja i ljudima koji ne trguju sa svetinjama, a onima koji se na njih lažno pozivaju. Ne smijem pokazati u eter, ali zamislite si ujutro kad se probudite, upravo sam vam u mojim mislima pokazao srednji prst. Doviđenja.